Američkog predsjednika Donalda Trumpa izdalo je strpljenje i naložio je odmazdu protiv prištinskih vlasti, a pre svega Ramuša Haradinaja, jer tvrdoglavim odbijanjem da ukinu takse na srpsku robu direktno ruše njegov plan o podeli Kosova. Za početak, tokom aprila, će čak 100 nekadašnjih vođa terorističke OVK morati u Hag, gde će dati iskaze i dobiti status osumnjičenog ili svedoka. A mnogo će više, kažu, dobro upućeni diplomatski izvori, biti ovih prvih. Miniranje plana o podeli Kosova Trump je doživeo kao direktan napad na njega, s obzirom na to da ga sljedeće godine očekuje odsudna predsjednička trka. Nije velika tajna, a takvo upozorenje preneto iz Srbije iz vrha Trumpove administracije, da šiptari šuruju sa delovima CIA i takozvano američkom dubokom državom, čiji je najveći cilj da se 2020. u Belu kuću useli novi stanar. Bahatost koju demonstrira Haradinaj nije slučajna. Trump je to dugo trpeo, ali sada je kap prelila čašu. Zato će Haradinaj i njegovo okruženje biti udareni tamo gdje ih najviše boli, otkrivaju sagovornici. Specijalni sud za zločine OVK zvanično Vašingtonu poslužit će kao jako sredstvo odmazde, ali poluga za disciplinovanje neposlušnih u Prištini. Za sada, presud pozivao ljude koji su tokom rata bili u Haradinovom okruženju, ali veoma brzo na red bi mogli doći i njegov brat Daut i on. O tome uveliko pišu i albanski mediji. Dosta bivših pripadnika OVK otići će u Hag u aprilu, radi se o više od 100 pojedinaca, nedvosmisleno poručio predsjednik udruženja ratnih veterana Hysni Gucati. Odmah nakon toga u Hag je na svedočenje otputao Bajram Kuçi, poslanik stranke Ramuša Haradinaja. Spoljnopolitički analitičar Jakša Šćekić kaže da je važno da je krenulo. Mislim da Haradinaj i Tači nisu zaštićeni u ovom procesu, oni se ne pominju, ali to sve zavisi od toga kako bude išao dogovor sa Beogradom. Ako postanu otežavajući faktor, vrlo brzo će ih rešiti. Ako budu konstruktivni, držat će ih dok ne završe domaći zadatak, ocenjuje Šćekić. Kako navodi rad specijalnog suda za zločine OVK, rezultat je pragmatične politike Trumpa i Boltona. Oni jednostavno hoće da skinu taj problem sa dnevnog reda, jer imaju mnogo veće probleme, kao što je problem Severne Koreje, Kine, Venecuele, radnici, migranti. Na kraju krajeva, Kosovo je rezultat američke demokratske stranke, a ne republikanske, tako da Trump i Bolton apsolutno nikakvih obzira nemaju prema Prištini. Naprotiv, lomeći takvo jedno Kosovo i dodeći ga u red, šalju poruku i demokratama. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić poručuje da se nada da će u narednih nekoliko meseci biti podignute optužnice protiv bivših komandanata OVK i navodi da je to verovatno jedan od razloga nervoze koja postoji u Prištini. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecu napominje da tužioci specijalnog suda za zločine OVK rade odgovorno, posvećeni su i tvrde da nema političkih pritisaka. Finansijska sredstva od EU su obezbeđena, pozivaju se neki koji su potencijalno osumnjičeni i to znači da oni ulaze u završnu fazu prikupljanja dokaza, nakon čega slijedi njihova odluka da li će ići u podizanje optužnice, objašnjava Drecu. Danica Marinković, nekadašnji istražni sudija u Prištini, iznosi nešto drugačije viđenje. Ne očekujem ništa, ali daj Bože. Vidite da su u startu oni krenuli, pozivaju kao osumnjičene ili svedoke, to ne znamo, e sada da vidimo da li će podići optužnice i protiv koga. Vladimir Marinković kaže da je sama činjenica SAD odigla glavnu ulogu u procesu formiranja ovog suda, govori o tome da im je stalo da se pripadnici terorističke OVK koji su činili zločine prema Srbima procesiraju i osude. Također, vidljiva je promjena njihove politike prema regionu, a posebno prema Srbiji, smatra Marinković, dok izbori na Kosovu donose nove probleme. Raspisivanjem izbora za predsjednika 4 opštine na severu Kosova sa srpskom većinom, privremene kosovske institucije pokušavaju da destabilizuju predstavnike Srba, čime nastaje opasnost da krenu protesti, a onda i nasilje, piše danas Politika. Naime, ako Srpska lista, za koju na posljednjim izborima glasalo oko 90% Srba, bojkotuje majske izbore, to bi, kako se saznaje, moglo da dovede do intervencije policije ROSU na severa Kosova i Metohije, a zašto bi Priština onda optužila lokalne Srbe i Beograd? Policijsku intervenciju na severu Priština bi iskoristila da zauzme Trepču, kao i sve administrativne prelaze i da sve što su posljednjih nedelja takozvani kosovski specijalci vežbali u Severnoj Makedoniji primene na terenu, piše Politika. List podsjeća da su predsjednici 4 opštine na severu u novembru podneli ostavke pošto je vlada u Prištini uvela taksu od 100% na srpske proizvode. Novinar i vojno-politički komentator Miroslav Lazanski smatra da postoji opcija da Albanci formiraju vojsku Kosova i da sa njom nasilno ili mirno uđu na sever pokrajine, prenose mediji. Vi ste nama obećali da ta vojska neće ući na sever, rekao je Lazanski, da će biti reakcija Srbije, ali će Zapad odgovoriti pitanjem da li imamo papir o tome. Odgovor Srbije će biti da tog papira nema, ali da su oni usmeno to obećali. Znate, mi smo nekoliko puta zeznuli Ruse, odnosno Gorbačova, pa možemo i vas, usledit odgovor sa Zapada, tvrdi Lazanski. Potom je otkrio šta se sve krije iza oslobodilačke vojske Kosova. U leto 1990. godine imao sam u Kabulu intervju sa šefom afganistanske tajne službe KHAD, generalom armije Gulamom Farukom Jakubijenom. Primio me u svom kabinetu kojem je bio mali bazen od specijalnog afganistanskog crvenog kamena. U bazenu su plivale crvene ribice pirane. Piše Miroslav Lazanski. General im je povremeno bacao komadiće mesa. Malo sam se naježio od prizora, ali sam ga upitao da li je to sve što je ostalo socijalizma na afganistanski način. Umjesto odgovora poče da mi priča kako se škola u istočnoj Nemačkoj na specijalnim studijima tamošnje tajne službe Štazi. Iako su tokom školovanja imali seminarski rad o tome koja su područja u Evropi najpogodnija za distribuciju heroina iz Afganistana, Kosovo je bilo na prvom, a Korzika na drugom mestu. Bio je avgust mjesec 1990. Sovjeti su iz Afganistana otišli u februaru prethodne godine, a velika Jugoslavija još postojala. Ko onda da poveruje šefu KHAD? Mislio sam da želi da me impresionira, kako to inače obaveštajci vole da rade kada su u kontaktu sa novinarima. Na rastanku mi je poklonio veliki grb tajne službe KHAD od afganistanskog crvenkastog mermera, težak 40 kg. Na procjene generala Jakubija više nisam mislio. Setio sam se toga tek kada Afganistan kao prva zemlja u svetu priznao samoproglašenu državu Kosovo. Gde baš da to bude Afganistan? Slučajno? Dakle, hoće li izveštaj Dika Martija od pre nekoliko godina konačno pokrenuti bilo kakvu diskusiju o simbiozi visoke politike, terorizma, trgovine drogom i ljudskim organima i špionaže, a sve u kontekstu zapadne podrške Kosovu? Da li je Kosovo zapravo dokaz stvaranja para države uz pomoć trgovine drogom i bubrezima? Još početkom 1996. godine Američka agencija za borbu protiv droge, DEA, opisala je detaljno u svom godišnjem izveštaju Balkanski put droge. 2 godine kasnije DEA je saopštila da su kosovski Albanci postali drugi po važnosti krijumčari na Balkanskom putu, švercujući heroin poreklom isključivo iz Afganistana. DEA na svom sajtu imala odeljak koji detaljno opisivao operacije kosovskih Albanaca vezane za krijumčarenje i trgovinu drogom. Taj odeljak sa sajta DEA je nestao, skinut je, tačno nedelju dana pre početka agresije NATO na Jugoslaviju 1999. godine. Zašto je to urađeno i šta to govori? U ovom izveštaju OVK i švercu heroina pre 15 godina pisao je list Montreal Gazeta, citirajući Majka Levina, obaveštajnog oficira koji je za DEA radio punih 25 godina, a napustio je 1999. gdje Levin tvrdi kako nema sumnje da CIA zna za sve narkoveze OVK, da CIA štiti OVK na svaki mogući način i dokle god je to tako, narkokanali su zaštićeni od svake moguće istrage. Jedan drugi autor, Brent McCoy, u svojoj knjizi Politika heroina iznosi detalje kako su afganistanski mudžahedini u vreme rata protiv Sovjeta u Afganistanu istovremeno uz podršku CIA i pakistanske tajne službe ISI naveliko trgovali heroinom, što je dovelo do masovnog šverca droge 80. godina u Evropi. Dobitnik Pulitzerove nagrade Gary Webb u svojoj knjizi Mračni savez CIA, kontraši i eksplozija kreka navodi kako se nikaragvanski kontraši došli do novca za svoj rat protiv levičarske sandinističke vlade 80. godina, zauzevši američke gradove krekom, vrstom droge, a sve to sa znanjem i uz pomoć CIA i DEA. Naravno, CIA je odmah demantovala Webove tvrdnje da bi kasnije u oktobru 1998. ipak priznala da je 58 najviđenijih kontraša imalo veze sa trgovinom droge. Jedno je sigurno, korist od narkotrgovine očigledna je širom Kosova. Posljedice polako izbijaju na videlo, a južna srpska pokrajina bi mogla da se razvije u neku vrstu virtualne narkodržave pred nosom vojnika KFOR-a i cijele međunarodne zajednice. Eksploziju šverca droge olakšala je upravo disparatna struktura OVK. Ona je omogućila demokratizaciju krijumčarenja droge, uključujući u taj biznis i obične ljude, gde opet svako daje deo svog profita lideru svog kanala u OVK. Prisustvo kosovskih Albanaca, ali Albanaca iz Albanije u krijumčarenju droge u Evropi postalo je toliko dominantno da mnogi evropski policajci za drogu već koriste termin Albanka. Kako je sve to moguće, plus trgovina ljudskim organima, kada su zapadne obaveštajne službe zapravo totalno pokrile ovaj deo Balkana? Pita se Miroslav Lazanski.